Dobar dan, dragi učenici i drage učenice, dobrodošli na još jedan online sat povijesti za učenike 6. razreda. Još smo uvijek na temi Osmansko carstvo i Europa, a danas ćemo obraditi nastavnu jedinicu koja glasi Tursko osvajanje Hrvatske. Nakon današnjeg sata trebali bi moći navesti sudionike bitke kod Sigeta, uočiti značaj bitke kod Sigeta za daljnji tijek rata i objasniti ulogu i ustroj vojne krajine. No prije nešto krenemo na obradu novog gradiva, ponovit ćemo gradivo koje ste učili na prošlom online satu. Ponovit ćete putem nekoliko pitanja. Za ovu aktivnost vam je potrebna olovka i bilježnica kako bi zapisali pitanje i odgovor, a za vrijeme dok to radite slobodno stopirajte ovaj video. Pa krenimo. Tko je izabran za novog vladara 1527. godine? Kakve je posljedice za Hrvatsku imala borba za prijestolje? U čemu je značenje bitke na Mohačkom polju, te opiši tijek osmanlijskih osvajanja. Nadam se da ste uspješno odgovorili na postavljena pitanja, te možemo krenuti s obradom gradiva. U razdoblju velikih poraza od Turaka Osmanlija dogodila se i poznata bitka kod Sigeta 1566. godine. Što se dogodilo u toj bitci? Sultan Sulejman Veličanstveni pokušao je po posljednji put osvojiti Beč. Na putu prema Beču nalazila se utvrda Siget. Utvrda se nalazi u Mađarskoj. Na fotografiji možete vidjeti utvrdu Siget danas, odnosno ostatke utvrde Siget danas i prikaz utvrde Siget iz, pretpostavljamo, 16. stoljeća. Zapovjednik utvrde Siget, mađarske utvrde Siget, 1566. godine bio Nikola Šubić Zrinski. Možete vidjeti i njegovu sliku u prezentaciji. Tu utvrdu je branilo svega 2500 branitelja i uspješno su obranili mjesec dana, naravno dok su imali namirnica i naoružanja i ljudi. A utvrdu je za to vrijeme napadalo oko 100.000 Osmanlija. Možete vidjeti da je u biti neprijatelja bilo puno više nego samih branitelja utvrde. Iako su se branitelji hrabro držali mjesec dana, nakon što je uvidio da pomoć neće stići, Nikola Šubić Zrinski se odlučio s preostalim braniteljima ne predati, nego krenuti u proboj i časno poginuti ako je to potrebno. Ovdje možete vidjeti prikaz tog proboja prema ideji autora ove slike. U tom proboju poginuli su gotovo svi branitelji utvrde Siget. Osmanlije su naravno osvojile utvrdu Siget, no zbog gubitaka su odustali od napada na Beč. Možemo reći da je utvrda ipak držala se mjesec dana i usporila je Osmanlije u daljnjem prodoru do Beča, ali tijekom opsade Sigeta umro je sultan Sulejman Veličanstveni. Zahvaljujući hrabrim braniteljima Sigeta, Beč nije bio ugrožen, što možemo reći da su branitelji Sigeta spasili Beč. Ovdje možete na fotografiji vidjeti prizor iz opere Nikola Šubić Zrinski. Skladao je Ivan Plemeniti Zajc. A ako želite, možete isto pogledati na internetu i poslušati kako to zvuči ili nekom zgodom otići u kazalište. Obrana na granicama posjeda Habsburgovaca bila je naravno nedovoljna. Te su Habsburgovci odlučili stvoriti malo učinkovitiji sustav obrane. I upravo se tada formira obrambeni sustav koji je nazvan vojna krajina. A sastojala se od 3 dijela: Slavonska krajina, Hrvatska krajina i Banska krajina. Slavonska krajina se prostirala od Drave do Kupe, pokazat ćemo na povijesnom zemljovidu, Hrvatska krajina od Kupe do mora i Banska krajina između Karlovca i Ivanića i bila je pod upravom bana. Na povijesnom zemljovidu u različitim bojama možete vidjeti Slavonsku krajinu, Bansku krajinu i Hrvatsku krajinu. Također uočite gdje se nalazi ta krajina, ko je ovaj prostor osvojio. Naravno, ovo je osvojeno od strane Turaka Osmanlija. Promotrite koje su tu današnje države.
Karlovac je bio sjedište Hrvatske krajine i na slici možete vidjeti prikaz Karlovačke utvrde. Promotrite i oblik utvrde, znači imamo oblik zvijezde, zvjezdasta utvrda. Prisjetite se možda nekih gradova koji također imaju zvjezdaste utvrde, na primjer Slavonski Brod. Ovako su izgledali, odnosno prikazuju se vojnici u Vojnoj krajini. U Vojnoj krajini su bili vojnici krajišnici, ali zapovjedne položaje većinom su dobivali austrijski časnici. Hrvatski ban i sabor nad njima nemaju nikakve ovlasti. I sada jedan zadatak za vas. Trebali bi razmisliti i promotriti povijesni zemljovid i odgovoriti na sljedeća pitanja. Naravno, za ovu aktivnost vam je potrebna vaša bilježnica i olovka kako bi zapisali pitanje i odgovor. I naravno stopirajte ovaj video dok to radite. Pa pitanja su sljedeća. Između koje dvije velike države se nalazila Vojna krajina? Koja je bila njena uloga? I zamisli da živiš u 16. stoljeću. Pod čijom upravom bi se nalazilo tvoje mjesto stanovanja? Nadam se da ste uspješno odgovorili na postavljena pitanja i možemo krenuti s obradom dalje. Na prostor Vojne krajine, u kojem je stvarno bilo izuzetno teško živjeti, jer je to granični prostor sa Osmanlijama, Habsburgovci su počeli naseljavati Vlahe. Vlasi su bili balkansko stočarsko stanovništvo. I oni dolaze i sudjeluju u obrani Vojne krajine. Oni su naselili zemlju hrvatskih plemića, koji su od njih zahtijevali feudalna podavanja. Vlasi se bune, jer smatraju da trebaju služiti samo kralju. I upravo Ferdinand II. Stao je na stranu Vlaha, zato što su mu trebali za obranu granice, i izdaje im Vlaške statute. Vlaškim statutima Vlasi su 1630. godine u zamjenu za vojnu službu bile su im zajamčene sljedeće stvari: osobna sloboda, pravo na samoupravu i sloboda trgovanja. I sada jedan kratki zadatak za vas. Pročitaj rečenice i pronađi što u rečenicama nije točno. Vi slobodno stopirajte ovaj video i izvršite zadatak. Bitka kod Sigeta odigrala se u Slavoniji 1586. godine. Za nas je ta bitka bila jako važna jer je u njoj umro Sulejman Veličanstveni, jer smo ostvarili veliku pobjedu nakon koje se Turci Osmanlije više nikada nisu oporavili. Pretpostavljam da znate odgovor. Netočno je znači dio koji se odnosi na Slavoniju 1586. godine. Riječ je o Mađarskoj, utvrda Siget se nalazi u Mađarskoj i godina je 1566. Jesmo li mi ostvarili veliku pobjedu? Nažalost ne. Doživjeli smo poraz, iako su vojnici predvođeni Nikolom Šubićem Zrinskim hrabro dali svoje živote kako bi i u posljednjem trenutku pružili otpor Turcima Osmanlijama. Ali ta bitka je značajna po tome što Turci Osmanlije ne idu dalje prema Beču. Ukoliko ste izvršili sve postavljene zadatke i pažljivo slušali ovo video predavanje, pretpostavljam da možete samostalno odgovoriti na nekoliko pitanja. Pitanja su sljedeća. Naravno, za ovu aktivnost vam je potrebna vaša olovka i bilježnica. I za to vrijeme dok to radite, odgovarate na pitanja, slobodno stopirajte ovaj video. Objasni pojam Vojna krajina, zbog čega je uspostavljena Vojna krajina, opiši opsadu Sigeta, što su to Vlaški statuti i tko su bili Vlasi. Ako ste uspješno odgovorili na pitanja, možemo kratko ponoviti. Vi se također ove zabilješke možete zapisati u bilježnicu kako bi imali bilješke za ponavljanje gradiva i kao podsjetnik. Tursko osvajanje Hrvatske. Opsada Sigeta bila je 1566. godine. Zapovjednik utvrde Sigeta da je bio Nikola Šubić Zrinski. I, nažalost, doživjeli smo poraz, ali zbog otpora koji je trajao mjesec dana i smrti Sulejmana Veličanstvenog, Turci Osmanlije zaustavljeni su na putu za Beč.
Kao učinkovitija obrambena granica nastaje vojna krajina. Vojna krajina je obrambeni sustav na hrvatsko-smalejskoj granici. Podijeljena je, odnosno sastoji se od Slavonske krajine, Hrvatske krajine i Banske krajine. Upravo u tim krajinama strani zapovjednici su bili zapovjednici tih krajina i to je izazvalo veliko nezadovoljstvo Hrvata. Na prostor krajine, vojne krajine, naseljava se vlaško stanovništvo koji dobivaju zemlju. Bili su ispočetka nezadovoljni položajem, odnosno ne žele plaćati i davati feudalna podavanja hrvatskim plemićima, te se žale Ferdinandu II, koji im izdaje 1630. Vlaške statute i po tima dobivaju određena prava. I jedna kratka zadaća za vas. Zadaća je sljedeća, da u radnoj bilježnici na stranici 46 riješite zadatak broj 7 i 8. Hvala vam na pažnji. Nadam se da ste uspješno mogli pratiti još jedan online sat i da ste uspjeli izvršiti sve postavljene zadatke, te se vidimo i čujemo na idućem online satu. Doviđenja!